Ovo je drugi dio videa napravljenog kako bi vam pomogao živjeti u kraljevstvu Božje volje. Ako niste pogledali prvi dio videa, kliknite na karticu u gornjem desnom kutu koja će vas odvesti na njega. Molitva u volji Božjoj. Da bi se molili u volji Božjoj, trebamo se sjetiti Isusovog naputka da zaboravimo sebe. Možemo započeti govoreći: Isus želi moliti, stoga ja molim s njim. Isus je ovako poučio Luizu. Želim ti pokazati kako moraš biti sa mnom. Najprije trebaš ući unutar mene, preobraziti se u mene, uzeti ono što pronalaziš u meni. Svezak 8, 9. veljače 1908. godine. Sjeti se da sve postižemo zlatnim pravilom. Mi želimo, a Isus sve čini. Primjećujete da Isus nije rekao misli, već poželi. Sama pomisao neće djelovati. Samo želja srca je ta koja osigurava život u kraljevstvu volje Božje. Prvo poželimo ući unutar Isusa. Zatim se preobražavamo u njega. Kao što je sveti Pavao rekao, obucite se u Krista. Tako činimo sve kao drugi Isus, jer Isus čini sve što je u nama, naše misli, riječi, djela, korake, pokrete, udisaje, otkucaja srca, te sve osim grijeha. Zatim, uzimamo ono što pronalazimo u Isusu. Isus je objasnio Luizi u svezku 11. 14. kolovoza 1912. godine. Da je za njegova života na zemlji tijekom skrivenog dijela života do 30. godine kada počinje njegovo javno djelovanje uzeo k sebi u sebe sve misli, riječi i djela, sve od svih, počevši od Adama pa do posljednje osobe koja će biti stvorena, te obnovio svaki život u svojoj božanskoj volji. Tako postoji božanski oblik svih života koji jesu življeni ili će tek biti na zemlji. Zašto? Zato što samo takva, božanska verzija može Bogu dati savršenu slavu. Naši će ljudski pokušaj slavljenja Boga, bez obzira na to koliko svetima nastojali postati, uvijek biti nedostatni i manjkavi. Isus nije odmah Ocu prikazao božanski oblik naših života, već je sve pohranio u sebi, čekajući dan kada ćeš doći, i nakon što budeš dao svoj fiat, svoj daru volje Božje. Ti ćeš ući u njega, preobraziti se u njega, uzeti ono što pronalaziš u njemu. 9. veljače 1908. godine. Sada u Isusu možeš pronaći božansku verziju svog života koja je pohranjena u njemu. Uzmi ga, učini ga svojim i s Isusom ga prikaži Ocu. To možeš činiti više puta iznova, ne samo sa svojim životom, nego i više puta sa životom drugih. Isus od tebe traži da to činiš za svačiji život. U ime svih. Budući da je Isus obnovio živote svih, od Adama do posljednje stvorene duše, u njegovoj božanskoj volji mi možemo također moliti, raditi, govoriti, hodati, jesti, spavati i uživati i tako dalje u ime svih. Ovo je Isus rekao Luizi. U moje poglede sam uzeo oči svih stvorenih ljudi. U moj glas njihove riječi. U moje pokrete njihove pokrete. Mojim rukama njihova djela. Mojim srcem njihove osjećaje i želje. Mojim stopalima njihove korake i činići ih svojima. U svojoj ljudskosti dao sam za njih zadovoljštinu Ocu. Dakle, zašto ne možeš i ti činiti isto? Za onog koji ljubi u zajedništvu sa mnom sve je moguće. U mojoj volji molite i u svojim mislima donosite pred božansko veličanstvo misli svih, u očima poglede svih, u vašim riječima, pokretima, osjećajima i željama sve one riječi, pokrete, osjećaje i želje svoje braće kako biste dali zadovoljštinu za njih i kako bi zadobili svjetlost, milosti i ljubav za njih. Životom u mojoj volji prebivat ćete u meni i u svima. Živeći moj život molit ćete sa mnom. Božanski Otac će biti zadovoljan, a nebo će reći, tko nas do sa zemlje doziva. Tko je taj koji želi obujmiti ovu svetu volju obuhvaćajući sve nas u zajedništvove? O, koliko dobra možete priskrbiti svijetu spuštajući nebo na zemlju. Svezak 11. 3. svibnja 1916. godine.
Dakle, pronalazeći sve duše u Isusu, možemo moliti u ime svih, a Isus obećava da će to biti kao da svi mole na božanski način. Kad bi cijelo čovječanstvo zajedno molilo na ljudski način, ni ta se količina molitve ne bi mogla vrijednošću usporediti sa samo jednom molitvom u volji Božjoj. Božanska molitva ima beskrajnu vrijednost i zasluge, budući da posjeduje samu narav i vrline Isusa Krista, jer je on onaj koji čini sve u svojoj božanskoj volji. Možemo, na primjer, sada moliti krunicu u ime svih, biti s Isusom u presvetom sakramentu u ime svih i tako dalje, tako da Bogu uzvratimo savršenom ljubavlju i slavom za sve ljude istovremeno u svemu što činimo, pod uvjetom da to želimo. Zapamtite, vaša molitvena skupina kada molite u volji Božoj u ime svih jest, sve duše od Adama do posljednje duše koja će ikada biti stvorena. Krugovi u volji Božjoj. Mnogo se može reći o krugovima u volji Božjoj, a evo ovdje je skroman početak. Jednom prilikom, dok je Isus vodio Luizu obilazeći svemirom, ona je čula Isusov glas. Govorio je: Volim te. svakoj zvijezdi, planetu, mjesecu. Dok je ona ušićeno uživala u tom iskustvu, Isus se okrenuo prema njoj. Luiza, a gdje je tvoj volim te upućen meni? Objasnio je, ako bude željela, u Božoj volji može položiti svoj volim te na sve stvoreno, a da bude upućeno Isusu. To je upravo ono što je Isus činio za Luizu u tom obilasku. Tako smo i mi pozvani činiti isto, reći naš volim te Isusu u svakom biću, i stvari ikada stvorenima u prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. To su krugovi stvaranja. Možemo reći volim te svakoj Isusovoj riječi koju je izgovorio za života na zemlji, uključujući sva djela njegova, njegovo uskrsnuće i uzašašće. Ovo su krugovi otkupljenja. Trebamo reći volim te i svim djelima Duha Svetoga, svim sakramentima, molitvama, nadahnućima, milostima koji su od Duha Svetoga potekli. To su krugovi posvećenja. Isus je Luizi rekao da neprestano čini i ponavlja ove krugove. Svezak 18. Volim te tvojom voljom. Luiza piše: bivajući i dalje u svom uobičajenom stanju vidim blaženog Isusa unutar sebe. On to dopušta i toliko je sjedinjen sa mnom da vidim njegove oči u mojim očima, njegova usta u mojim ustima i na isti način njegovo tijelo u mom tijelu. Dok sam ga gledala na ovaj način, rekao mi je: Kćeri moja, vidiš kako se sjedinjujem i činim sebe jednim s dušom koja čini moju volju. Ja postajem njen vlastiti život jer je moja volja i unutar i izvan nje. Moglo bi se reći da je poput zraka koji udiše i koji oživljava sve u njoj. Poput svjetlosti je koja čini da sve bude vidljivo i razumljivo, poput topline koja grije i oplođuje, omogućuje rast. Ona je srce koje kuca, ruke koje rade, stopala koja hodaju. Kad se volja ujedini s mojom voljom, oblikuje se moj život u toj duši. Kasnije, nakon primanja pričesti, govorila sam Isusu, volim te, a on mi je rekao: Kćeri moja, ako me zaista želiš voljeti, reci, Isuse, volim te tvojom voljom. Budući da moja volja ispunjava nebo i zemlju, tvoja ljubav će me obujmiti u svemu i svagdje, tvoju volim te će odjeknuti visoko na nebesima i u dubinama ponora. Ako želiš reći klanjam ti se, blagoslavljam te, slavim te i hvalim te, reći ćeš to sjedinjena s mojom voljom ispunjavajući nebo i zemlju klanjanjem, blagoslavljanjem, slavom i hvalom u mojoj volji. Ovo su jednostavne stvari. Lake i neizmjerne ujedno. Svezak 11. 2. listopada 1913. godine. Gospa i Božja volja. Isus je Mariju učinio kraljicom i majkom kraljevstva volje Božje. Marija je bila treća osoba nakon Adama i Eve kojoj je dan dar volje Božje od trenutka njezinog bezgrešnog začeća. Isus je u svojoj ljudskosti bio četvrta osoba koja je imala dar volje Božje. Zatim slijedi Luiza Picareta i svi drugi nakon nje koji će reći: da, ovome daru. Gospa je dala Luizi 31 lekciju u knjizi Djevica Marija u kraljevstvu volje Božje. Ovim darom duša postiže u jednom danu ono za što bi se ljudskom snagom trudila godinama. Gospa želi da 3 puta na dan, ujutro, popodne i navečer, sjednemo u njeno krilo i da joj govorimo: majko moja, volim te.
Ljubi i ti mene i daj mi gutljaj Božje volje za moju dušu. Daj mi i svoj blagoslov kako bih sva svoja djela činio praćen tvojim majčinskim pogledom. Gospa od nas traži da sva naša djela navečer položimo u njeno majčinsko krilo. Prvo jutarnje djelo i trenutna djela. Prvo jutarnje djelo. Ovo djelo bi trebalo činiti čim se probudite u cik zore. Isus kaže da to znači svojim riječima reći Isusu da želiš sve u danu činiti u njegovoj božanskoj volji. Trenutna djela. To su pojedini poslovi, djela koja činite tijekom dana, poput pranja, jela, rada, molitve i tako dalje. Trebali biste reći, Isus želi i ja to činim s njim. Svezak 11. 14. kolovoza 1912. godine. Koliko god vam pamćenje dopušta, trebalo bi na ovaj način nastaviti kroz dan. Srećom, Isus nas ne optužuje zbog naše slabe memorije. Naša djela i nastavljaju biti u volji Božjoj zbog prvog jutarnjeg djela. Ipak, Isus kaže: Oba dijela su neophodna, prvo jutarnje dijelo pomaže, stvara raspoloživost i prostor za trenutna djela. Trenutno ili aktualno djelo pak održava i uvećava raspoloživost duše za prvo jutarnje djelo. Svezak 14. 27. svibnja 1922. godine. Zazivi Božjoj volji. Isus želi da zazivamo Božju volju u svemu i u svima. Kao što nas pouka u prošlom videu upućuje da trebamo zaboraviti sebe, ovdje se nadograđuje uputom da Božju volju zazovemo na sljedeći način. Dođi Božja voljo, dođi. U meni. Smjestimo u prazninu ono što je prikladno onome što upravo činimo. Na primjer, dođi voljo Božja, dođi, operi se u meni. Dođi voljo Božja, dođi, hrani se u meni. Dođi voljo Božja, dođi, vozi sa mnom. Dođi voljo Božja, dođi i radi u meni. Ili moli. Odmaraj. Govori. I tako dalje. Nema strogo određene forme za molitvu u volji Božjoj. Može se i drugačije, kao ovdje. Dođi Božja voljo i peri u mom pranju. Dođi voljo Božja i jedi mojim ustima. Isus je rekao Luizi da kraljevstvo volje Božje neće zavladati na zemlji dok se ne dovrši određeni broj djela u volji Božjoj. Ako vas je ovaj materijal inspirirao, možete pronaći još u 3. dijelu ovog videa. Nemojte zaboraviti ostaviti like, pretplatiti se na kanal, kliknuti zvonce te ostaviti komentar, sve to kako biste pomogli u širenju volje Božije. Htjeli bismo čuti u komentare ako je ovaj video pomogao vašoj vjeri.